Naši studenti nisu prosvjedovali ni blokirali sveučilište kad je bila blokada u Zagrebu, zato što oni znaju da učenje šteti zdravlju i da nema potrebe prosvjedovati protiv toga ili da je učenje mučenje. Ali ipak na kraju je sve to korisno. Đorđe Obradović, nekadašnji novinar Dubrovačkog vjesnika, nekadašnji kapetan duge plovidbe na Seahawk America kompaniji i u zadnjih 5,5 godina nastavnik na sveučilištu Dubrovniku, doktor informacijskih znanosti. Ne bih više, malo mi je neugodno baš pričati o sebi. Pa veza je velika. Kad sam išao u gimnaziju, dok sam počeo pisati za omladinski list Laus i Dubrovački vjesnik, onda sam mislio da sve znam i da ne moram učiti kako se piše. A želio sam se baviti ili novinarstvom ili književnošću, pa sam zaključio da bi bilo puno bolje upisati višu pomorsku, ploviti svijetom i pisati. To sam učinio, ali kasnije kako život nosi svoje, poslije kratke plovidbe, položenog porušničkog ispita, oženio sam se i vratio se u Dubrovački vjesnik gdje sam prije radio honorarno i tako sam se počeo baviti novinarstvom. Tu sam dok sam radio, studirao, završio novinarstvo u Sarajevu i radio Dubrovačkom vjesniku do 1992. E tad, poslije izlaska nekoliko izdanja moje knjige Stradanje Dubrovnika na hrvatskom, engleskom, njemačkom jeziku, kad su se iz Zagreba vratili neki lažni heroji, vrlo utjecajni u to vrijeme, morao sam poći iz Dubrovačkog vjesnika, ma nisam jedini. Nikad ne prolazi vrijeme lažnih heroja, zato što se lažni heroji uvijek prilagođuju u vremenu. Prilagođuju se i koriste svoje mogućnosti u svakom vremenu. To je jednostavno ljudski karakter, neki ljudi tako žive od kad se rode dok ne umru. Zato ja i ne spominjem imena tih ljudi zbog kojih sam ja morao poći iz Dubrovačkog vjesnika. Neki su od njih umrli, neki su još živi. U svakom slučaju, nitko od njih nije imao veze ni s novinarstvom, ni sa znanošću, niti itko mogao procjenjivati kako smo mi radili, što smo radili od tih ljudi. Ali su mogli odlučivati u to vrijeme. Dakle, lažni heroji uvijek postoje, ali je na društvu, na svakom pojedincu da procjeni je li netko pravi heroj ili lažni heroj. Ovo nije studij novinarstva. Preddiplomski studij se zove mediji i kultura društva, to je znatno šire od novinarstva. Dakle, izučavanje medija i onoga što se može činiti s medijima. Taj se preddiplomski studij grana na dva diplomska, od kojih se jedan zove mediji, a drugi odnosi s javnostima. Ni jedan, ni drugi, ni treći nisu čisti studiji novinarstva, ali je novinarstvo, predmeti stručni iz novinarstva, su temelj za znanja koja su potrebna za snalaženje u suvremenom društvu i u novim medijima. Više ne postoji ljudska djelatnost koja može opstati na svjetskom tržištu koje je upravo zbog novih medija globalizirano, a da ne treba znati koristiti nove medije. Dakle, naši studenti koji završe svoja znanja mogu koristiti tako da bi posredstvom novih medija i njihovih mogućnosti od društvenih mreža, foruma, razgovora u realnom vremenu prodavali nečije apartmane. Ili naši studenti završeni s ovim komunikacijskim vještinama koje stječu kod nas sigurno mogu biti bolji turistički vodiči od nekih studenata koji su završili ekonomiju. Naši studenti s komunikacijskim vještinama mogu biti bolji recepcioneri od studenata koji su završili ekonomiju, jer oni ne izučavaju te predmete, premda rade. Dakle, vrlo je široko područje u kojima mogu raditi naši studenti. A da vam ne govorim da u Hrvatskoj odnosi s javnostima su u samom začetku i da mnoge kompanije još uvijek ne samo da ih nemaju, nego nisu ni shvatile da su im potrebni. Dakle, tržište za naše studente će se tek otvarati. Nikad nije previše u državi u kojoj je samo 7,8%
visoko obrazovanih kadrova, nikad nije previše fakulteta i studija. I ni u Dubrovniku, evo, postoje bar službeno dva sveučilišta, premda ovo drugo privatno bi se više moglo nazvati jednom visokom poslovnom školom, s obzirom na veličinu i kadrove i tako dalje. Postoji i američki koleđ uz naše sveučilište i nije toga previše, nego premalo. Dubrovniku treba biti cilj ne da školuje samo vlastite kadrove, nego da privuče, kao što ljeti privlači turiste iz cijelog svijeta, da zimi privlači studente iz cijelog svijeta. A brojni su primjeri u svijetu gdje mali gradovi, Cambridge, Oxford, odavno, privlače studente iz cijelog svijeta i time poboljšavaju život ukupni svoga grada, tim protokom mladih ljudi. To je jedna industrija. Proizvodnja znanja je suvremena industrija koja se u našem jeziku i u našoj tradiciji ne zove industrijom, ali recimo u Americi proizvodnja znanja se zove industrijom, kao što se i turizam zove industrijom, premda je nama industrija samo proizvodnja strojeva. Drugim riječima, to je grana gospodarstva koja može biti i profitabilna, osim što mora biti društveno korisna, kad je riječ o državnim sveučilištima poput našeg, a profitabilna kad je riječ o Američkom koleđu u Dubrovniku ili ovom privatnom međunarodnom takozvanom sveučilištu. Ipak je to previše malo da bi ga ja službeno zvao sveučilištem, ali recimo visokoj poslovnoj školi. Ljude zanimaju mediji, zanimaju ih informacije, zato što sami ljudi u suvremenom svijetu ne mogu sve saznati što ih zanima. Ne može se poći negdje i saznati što je negdje bilo, nego se to prati posredstvom medija. Ali suvremeni život u kojem ima malo vremena je natjerao ljude da samo pogledom prelaze, da skeniraju u stvari sve ono što im mediji nude i da se zadrže samo na ponečemu što im je važno u tome trenutku. Zato je pojava više medija jako dobra i to što u Dubrovniku ima na papiru, recimo, previše medija, previše listova, previše radijskih postaja, nema ih previše. Njih treba biti onoliko koliko ima interesa. Mediji nikad ne mogu odraziti stvarnost onako kakva je. Zbog selekcije ne može sve prikazati. Mediji biraju ponešto iz te stvarnosti i samo mali dijeli stvarnosti prikazuju. Ali u tome izboru je društvena odgovornost medija. Oni bi trebali birati teme koje nisu površne i nebitne. Ne bi smjeli, kao što se danas događa, ne samo u dubrovačkim medijima, nego prvenstveno u hrvatskim, a i u svjetskim je slično, samo nametati konzumerizam, površne teme praviti od nekih potpuno nevažnih osoba, umjetno stvarati zvjezdice, pa od toga je li neka cura povećala ili je smanjila grudi, do toga gdje se tko šminka, ne šminka, koje estetske operacije pravi, od te površnosti nema društvo nikakve koristi. Velike teme, poput ove aktualne propasti dubrovačkih građevnih poduzeća, dok u isto vrijeme se građevna infrastruktura Hrvatske s velikom, s najvećom organizacijom koja okuplja građevinare, upire da bi gradila autocestu u Crnoj Gori sredstvima štednje hrvatskih građana, dakle uz potporu hrvatskih građana, to je medijska tema koju bi trebalo istraživati. A ne koje boje neka cura ima cipele i je li ona otpjevala neku pjesmu, premda nema sluha, zato što se od tih ratnih mjesta živi i što je moguće uz medijsku pomoć, uz istraživanje korupcije, postići to da se društvo mijenja nabolje. To je dužnost medija, to je uloga medija. Dakle, tema postoji, ali ove teme koje nije lako obraditi, tu i vlasnici medija mogu pomoći s time što će dati otvorene, odriješene ruke svojim novinarima i dati im dovoljno vremena da se bave takvim stvarima. Nažalost, nameću se te teme lažne zabave, jer to nije ni zabava. Među tim osobama koje su stvorene neke umjetne zvjezdice, ima i osoba s posebnim potrebama kojima bi trebalo pomoći. Ne ih izlagati javnosti da im se javno smije, nego im pomoći da žive svoj život, da rade ono što mogu, a ne izrugivati se s njima. To je uloga medija. Poanta. Ja sam optimist.
Optimist sam zato što mnogi mladi ljudi koji studiraju kod nas tijekom tih 3 godine na preddiplomskom studiju, na 5 godina ukupno s diplomskim, vidim njihovo sazrijevanje, vidim kako oni razmišljaju i optimist sam da će oni imati dovoljno ideja, jer ideja je najvažnija u suvremenom društvu. Da će sami sa znanjem koji su stekli znati naći sebi posao, a oni koji će se baviti novinarstvom da će znati razlučiti teme koje nisu teme, teme koje samo opterećuju ljude i tjeraju ih na to da se otuđuju i da se bave tuđim životima, voajerizmom, umjesto da se bave društvenim problemima. I zato sam ja optimist, jer vidim ovdje dosta mladih ljudi koji će u budućnosti pokazati da su društveno korisni i da ta svoja znanja koja su ovdje stekli mogu društveno korisno upotrijebiti.